Poštovani gledatelji, dobra vam večer. Dobrodošli u emisiju Loto 6. A prije samog izvlačenja pogledajmo iznose za koje večeras igramo. U ovom 61. kolu igramo za jackpot u iznosu od 166.222,29 €. A u igri Joker jackpot iznosi 72.265,44 €. Odigraj dva Joker broja i povećaj svoje šanse za dobitak. Pogledajmo večerašnje Joker brojeve. 7 2 3 3 1 5 A dobitna kombinacija u igri Joker glasi 7 2 3, 3, 1, 5. Zamisli, igraj, doživi i ostvari. Odigraj ti Eurojackpot jer u petak igramo za nevjerojatnih 113 milijuna eura. Sretno svim igračima. A stiže nam i prvi broj, 18. Trideset. Trideset dva. 6 22 3 I dopunski broj je 20. A dobitna kombinacija ovog kola glasi 3, 6, 18, 22, 30, 32 i dopunski broj je 20. Dame i gospodo, sada je vrijeme za poruke Hrvatske lutrije. Uključi se u nagradnu igru Hrvatske lutrije. Igraj za 3 eura i osvoji nagrade svaki dan. A 50.000 eura čekate u finalnom izvlačenju. Hrvatska lutrija. Dodir sreće. Odigraj srećku u Parkovi Hrvatske i osvoji do 100.000 eura. Kupnjom srećke doniraš za očuvanje parkova prirode i nacionalnih parkova Hrvatske. Srećka za tebe, srećka za prirodu. Hrvatska lutrija. Igraj novu, brzu igru Hrvatske lutrije. Biraj broj, boju, par nepar ili simbol. Svakih 5 minuta do dobitka. Zavrti svoju igru. Loto Spin na prodajnim mjestima Hrvatske lutrije. Zamisli i igraj još bogatiji Eurojackpot. Osvoji milijunski dobitak i utorkom i petkom. Eurojackpot. Slijede dobici ovog kola. U ovom kolu jackpot u igri Joker nije pogođen, ali kao što vidimo imamo jedan dobitak od 6.000 eura. Nisu pogođene ni šestica, ni dobitak 5 plus 1, ali zato su tu ostali dobici. Iskrene čestitke svim našim sretnim dobitnicima. Evo što nas to očekuje u sljedećem kolu. U sljedećem kolu igri Joker igramo za jackpot u iznosu od 90.000 eura, dok šestica iznosi 180.000 eura.
Zaigraj ljetnu nagradnu igru Hrvatske lutrije. Odigraj za 3 eura. Prijavi se i osvajaj dnevne nagrade. U završnom izvlačenju očekujete 50.000 eura. Više informacija na Lutrija.hr. Poštovani gledatelji, ugodan vam nastavak večeri. Poštovani gledatelji, u ovom 61. kolu igri Loto 6 izvučena je sljedeća dobitna kombinacija. 3, 6, 18, 22, 30, 32 i dopunski broj je 20. U sljedećem kolu igri Joker igramo za jackpot u iznosu od 90.000 eura, dok šestica iznosi 180.000 eura. Čestitamo svim sretnim dobitnicima. Ugodan vam nastavak večeri.